U Zagrebačkoj župi Svetog Leopolda Bogdana Mandića Ljubljanica Voltino slavljena je sveta misa za žrtve stradanja u potresu i tsunamiju u Fukushimi koji se dogodio u Japanu 11. ožujka 2011. Euharistijsko slavlje predslavio je kanonik prvostolnog kaptola Zagrebačkog i župnik župe pohoda Blažene Djevice Marije na Dolcu, prečasni Josip Kuhtić. Suslavili su župnik velečasni Željko Lovrić i trajni đakon Stipo Šarić. U molitvu misnog slavlja uključene su i žrtve stradanja u cijelome svijetu. Prečasni Kuhtić je u homiliji, osvrnuvši se na evanđelje nedjeljne liturgije, prema kojem je Isus zaplakao nad prijateljem Lazarom, istaknuo važnost prijateljstva među ljudima, preporučivši susretljivost i solidarnost u nevoljama. Odvalimo i mi, dragi prijatelji, kamene s naših grobova. Oslobozimo se svoje zatvorenosti i dajemo zraka vjeri na koji se već uhvatila pomalo možda i plijesan. Isus nas poziva da izađemo iz naših grobova kako bismo započeli jedan novi život. Pitanje upućeno meni i vama, jesmo li spremni? Zato neka ovo euharistijsko slavlje bude zahvala za sve ono dobro koje činimo jedni drugima i htio bi da poslije ovog euharistijskog slavlja opet odemo našim kućama, tamo kamo nas Gospodin šalje, oduševljeni i da i dalje budemo entuzijasti. Mi krivo prevodimo riječ i ljudi mnogi ne znaju što ta riječ znači, a ta riječ se sastoji od tri grčke riječi, entheosenai, prevedeno na hrvatski, biti u Bogu. Budimo i dalje u Bogu, onda ćemo činiti jedan drugome dobrotu i ljubav. U povodu 30. obljetnice uspostave diplomatskih odnosa Japana i Republike Hrvatske, svetoj misiji i glazbenom programu, uz brojne vjernike nazočili su veleposlanik Japana u Republici Hrvatskoj, potpredsjednik Hrvatskog sabora, ministar vanjskih i europskih poslova, te počasna predsjednica Hrvatsko-japanskog kulturnog i gospodarskog društva. Ova sveta misa bila je impresivna. Nadam se da će se ovi susreti i dalje održavati, te od srca svima želim mir. Zahvaljujem zapravo svima koji organiziraju to, jer mislim da je to isto tako jedan od, rekao bih, kamenčića u mozaiku prijateljstva između Japana i Hrvatske, između hrvatskog naroda i japanskog naroda, koje vežu i lijepe stvari, ali nažalost i ove tragedije kao što su potresi. No, u takvim situacijama se uistinu uvijek onda prepoznaje ono kršćansko u nama, prepoznaje se ono ljudsko u nama, prepoznaje se ono što je sućut prema bližnjemu i razumijevanje bližnjega u potrebi. Ovo su trenuci kada komemoriramo te žrtve i te obljetnice i kada smo u tim trenucima smo u mislima s njima i molimo, dakle, našim molitvama da se ne dogodi i da svi oni koji su u potrebi da mogu računati na našu podršku, pomoć, jer je jedna od Božjih zapovjedi ljubi bližnjega svoga. Iako je Hrvatsko-japansko kulturno i gospodarsko društvo osnovano tek prije nešto više od 3 godine, njegovi osnivači i najistaknutiji članovi pokazivali su zanimanje za Japan i ranije, a mnogi od njih su bili uključeni u različite oblike suradnje. Nakon jedne izložbe u Japanu, koju su nam pomogli japanski prijatelji predstaviti Hrvatsku i financijski i na sve načine i zahvalnosti prema Japanu, osnovali smo ovo društvo jer smo u Japanu dobili zlatnu medalju za naš Expo. Evo, sudjelovanje na toj izložbi 2000. godine. I od onda postoji društvo i budući da smo imali osjećaj da se trebamo duhovno više povezati, uspostavili smo suradnju sa biskupijom u Hirošimi i tako je krenula naša suradnja.
svete mise, istovremeno za Vukovar, za Hirošimu, za stradanja u Hirošimi, u Vukovaru, i onda smo povezali sada i Fukušimu i sve žrtve stradanja, potresa, tsunamija, pandemija, sve, jednostavno svake godine organiziramo tu svetu misu dajući evo naš obol i molitvu za sve žrtve stradanja. Župnik Lovrić je gostima uručio monografiju župe i publikaciju posvećenu sakralnim motivima kojima je profesor Marijan Jakubin oplemenio župnu crkvu u četvrti Ljubljanica Voltino.